zanimljiva izjava bivšeg izbornika, evo, vaš komentar i je li ga imate uopće? Moj, ja bi se samo nasmijao na ovo. Znači, vas molim da me ne prekidate, jer do sad je cijelo vrijeme neko prekida. Znači, čovjek Mićo Martić govori o Mati Stankoviću. Vi na ovo sve nemate... Ne, imam, samo me pustite da pričam, molim vas. Znači, Mićo Martić je izbornik bio Hrvatske od 2002. do 2010. Čovjek nema niti jednu ozbiljnu dobijenu utakmicu. Čovjek, pustite me, čovjek nema, njega niste prekidali, čovjek nema niti jedan plasman, niti jedno europsko svjetsko prvenstvo. Čovjek je dizao Hrvatsku kad je s Grčkom igrala 1-1, to su bili veliki rezultati gdje je bila velika nesreća. Čovjek je redovno gubio od Makedonije, čovjek je redovno gubio od Bosne i Hercegovine. Čovjek u životu ima jednu titulu. A priča o čovjeku koji ima 16 titula i priča o čovjeku koji je Hrvatsku doveo do trećeg mjesta, do četvrtog mjesta, do četvrtog mjesta Europe, do polufinala europskog prvenstva, svoj višegradski klub. Znači, ja osobno mogu razumjeti da je on ljubomoran na to što on u principu u životu ništa nije osvojio. Ja smatram da on dobar trener, pokazao je to, ali ova njegova izjava sa gledišta da je bio najneuspješniji hrvatski trener je stvarno smiješna. Znači, nemam šta reći nego jednostavno smiješno, a ove priče o igračima, na igračima, ja znam da se čovjek bavi i da je menadžer i da prodaje patike i sve to, pa možda bi on njih htio prodati negdje vanka i zaradi koju kunu, ali ja mu tu ne mogu pomoći. Imat ćete priliku, znači Mato Stanković neće biti vječno izbornik, možda sutra, možda preksutra, pa ćemo vidjeti onda ko je bio pravo. Ista se slična se situacija dogodila i u Splitu, znači, i onda su igrači pričali kao treba ovo, treba ono. Pa pitajte sad gospodina Mamića, koji je glavni sponzor Splita, šta bi napravio da se ponovo vrati u 2013. I niko ne postavlja pitanje šta je Split napravio nakon moje smjene. Hrvatska reprezentacija u ovih 10 godina, možemo govoriti o bilo čemu, ali to je najuspješnija hrvatska reprezentacija u povijesti i to je statistički s jedne, s lijeve, s desne, srednje strane. A to što gospodin Martić ima drugi pogled na futsal, od mene, ja tu ne mogu ništa.